Bila je to Nikolina Veljović direktno iz Goražda. A podsjećamo, predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijelo je na današnjoj prvoj hitnoj sjednici odluku o angažovanju pripadnika jedinica i resursa oružanih snaga BiH za potrebe pružanja pomoći civilnim organima u reagovanju na prirodne i druge katastrofe ili nesreće u općinama Novogoražde, Bijeljina i Čapljina. U skladu sa članom 44 Zakona o odbrani BiH, ministar odbrane Bosne i Hercegovine svojom odlukom regulisat će angažovanje resursa oružanih snaga za potrebe pružanja pomoći civilnim organima u reagovanju, evakuaciji i zbrinjavanju ugroženog stanovništva i pokretne imovine od poplava u tri spomenute općine. Inače, danas je TV1 iz Goražda izvještavala uživo i u našim vijestima plus u 17 sati. Evo šta su o katastrofalnim poplavama kazali Bakir Izetbegović, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, i Sadik Ahmetović, ministar sigurnosti BiH. Evo koliko je situacija zaista alarmantna na području Goražda, dovoljno govori i činjenica da su već danas ovdje doputovala visoko izaslanstvo, državno izaslanstvo, kako bi obišli teren i vidjeli i snimili situaciju, kako to sve izgleda i što je moguće učiniti da se ovim ljudima pomogne. Sa mnom u društvu su ovdje, evo vidite i sami, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Bakir Izetbegović, i ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, gospodin Sadik Ahmetović. Dobro vam večer. Evo, gospodine Izetbegović, vi ste sami prisustvovali sastanku sa civilnom zaštitom, odnosno svim onima koji pomažu, uključeni su u pomoć stanovnicima ovoga kraja, i sami ste obišli ugrožena područja. Kakvi su dojmovi? Pa, najstariji Goraždajci nisu upamtili ovakvu drinu. Skoro 500 kubika je bio u sekundi kubnih metara vode, dotok jutro, sad je pao na 400. Drina teče nekom brzinom od nekih 40 km na sat. Dakle, to nisu zapamtili ovakvu scenu ni najstariji ljudi iz Goražda. Hvala Bogu, stalo je to i mislim da će doći do stabilizacije, stagnacije, zatim do opadanja nivoa. Mi smo tu došli da i ljudi vide da nisu sami, da vidimo šta možemo pomoći u sljedećih 24 sata. Prije svega treba projicirati stanje. Navezali smo sa ljudima iz crnogorske vlade, dakle, podatke u vezi toga šta će biti sa hidroelektranom Bratinje, sa branom, koliko će pritisati vode. To je najvažnije da znamo šta nas čeka sljedeću noć i sutradana. Zatim, urgentna pomoć, čamci, pumpe, helikopter sutradan i poslije toga sanacija šteta, dakle, materijalna pomoć. Jer pogođeni su jako, bit će tu velikih šteta. Gospodine Ahmetović, kako i na koji način može pomoći Ministarstvo sigurnosti? Mi smo cijelo vrijeme bili na vezi sa vladom kantona Goražde, dakle u onim kapacitetu koliko smo mogli. Zaista smo izašli u susret, stavili smo jedinice granične policije na raspolaganje ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Dakle, napravili smo zahtjev prema Ministarstvu odbrane i predsjedništvu da se odobre oružane snage Bosne i Hercegovine da interveniraju na ovom području. Dakle, i svi kapaciteti sa ovog područja i granične policije, jedinice, dakle, oružanih snaga Bosne i Hercegovine su ovdje, pružili su pomoć u onom kapacitetu koliko im je bilo na raspolaganju. Ono što je dobro u ovom trenutku da je vodostaj na nekom nivou koji ne govori da će se radikalno povećati. Dakle, evo prije nekih desetak minuta obavio sam zadnji razgovor sa ministrom unutrašnjih poslova Crne Gore. Dakle, i oni su svjesni situacije u kakvoj se mi nalazimo, i Crna Gora je u veoma teškoj situaciji, i oni imaju problem s dotoka voda iz Albanije, tako da će svi raditi na tome da nivo Drine bude u onoj mjeru koliko će najmanje štetiti ovom dijelu nizvodno nizdrinu. Dakle, vidjet ćemo, dakle, ne možemo se boriti protiv prirode. Uglavnom, dok Drina ne bude na nekom normalnoj razini, vojska, granična policija ostaju ovdje. Vojska i granična policija će biti ovdje ukoliko bude potreba za intervencijom helikopterskih jedinica oružanih snaga. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je odobrilo tu upotrebu, i ono što je najvažnije je da u ovom trenutku ne dođe do ugrožavanja bilo jednog života ovdje u Goraždu i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Hvala vam lijepo. Evo, gospodine Izetbegović, naravno, rano je govoriti o štetama i procjenama. Ono što se može vidjeti, je li tako, na prvi pogled je da su one ogromne. Možemo li, evo, obećati kad se one saberu, oduzmu i saberu, da će ovim građanima doći pomoć? Možemo. Možemo, dakle, pomoćemo svakako. Pomoćemo i sad interventno u dolazećim satima i danima, a i onda poslije toga ćemo im pomoći da uspostave normalan život. Hvala vam lijepo.
Poštovani gledatelji, Sanele, evo toliko za sada iz Goražda. Sa više informacija javljamo se i u našem dnevniku u 19.30. Dakle, dobra vijest je da se Drina povlači, no loša vijest je da svu ovu štetu koja je nanesena može spasiti samo jedno dugo proljeće, a pred nama je zima. Granični prelazi, Mali Zvornik, Novi most i Ljubovija između Srbije i Bosne i Hercegovine privremeno su zatvoreni zbog izlivanja rijeke Drine. S obzirom na to da je vodostaj Drine u konstantnom porastu, prekid rada će potrajati do daljnjeg. U Bjeljinskoj općini Janja u vodenom okruženju nalazi se 240 domaćinstava. Prilaz kućama nije moguć bez ribarskih čamaca, a u 10 kuća je voda ušla. Situacija na području opštine Zvornik je relativno teška jer je došlo do manjeg popuštanja utvrđenja na obali kod igrališta u Zvorniku, zbog čega je došlo do otežanog saobraćaja na magistralnom putu, te se vozila uz pomoć saobraćajne policije usmjeravaju kroz centar grada. Poplavljeno je oko 70 domaćinstava, a 300 osoba evakuisano. Na području Bratunca Drina je poplavila teren u naseljima Voljevica, Sikrić i Moštanice, a tokom noći je evakuisano oko 30 domaćinstava sa oko 150 ljudi. Iseljena je i stanica policije za obuku pasa iz naselja Voljevica. U Bileći je nivo vode i dalje u porastu. Do sada je evakuisano 14 domaćinstava i 49 lica. A iz prigradskog naselja Jezerine u opštini Bileća do večeras je iseljeno 15 kuća. Očekuje se da bi noćas mogla biti evakuisana još dva domaćinstva, jer se nivo vode povećava i prodire unutrašnjost objekata, potvrđeno je u opštinskom štabu civilne zaštite. Vlada Republike Srpske odobrila je 200.000 maraka pomoći poplavljenim opštinama i formirala koordinaciono tijelo za praćenje situacije u područjima ugroženim poplavama, a najugroženim opštinama poslano je 1.000 paketa životnih namirnica. Opredijelili smo se i za odobravanje određenih sredstava ovim opštinama da bi mogle obezbijediti i nabavku higijenskih paketa koji su neophodni ljudima na tom području. Ono što mogu reći je da je Ministarstvo uprave lokalne samouprave iz granta koji ima za vanredne situacije izdvojilo 120.000 i još ostatak realociralo se reforme lokalne samouprave kako bismo tih 200.000 namirili i dodijelili 100.000 Novom Goraždu, a po 50 Foči i Bileći. I u nastavku govorimo o poplavama. Nažalost, i južni dio naše zemlje suočen je sa brojnim poteškoćama uslijed povećanja vodostaja rijeka, do kojih je došlo zbog obilnih kiša koje na tom području neprestano padaju već 20 dana. Slikom uživo idemo u Mostar, gdje je naša kolegica Ana Buntić, koja ima više informacija o poplavama u Hercegovini. Ana. Dobro večer, Emina i Sanele, dobro večer i svim našim gledateljima. Dakle, javljamo se iz Mostara. Stanovnici Hercegovine proteklu noć proveli su zaista u iščekivanju i možemo slobodno reći bdjenju hoće li voda ući u njihove domove, a tako je bilo i tijekom današnjeg dana. Najgore stanje zabilježeno je u općini Čapljina, naime 180 domaćinstava. Tamo je zaista ugroženo. Na samom početku pogledat ćemo izvještaj kolegice Alise Ćorić, a nakon toga i razgovarati s načelnikom općine Čapljina Smiljanom Vidićem. Stanje je teško u Čapljini. U naseljima Nerezi, Šurmanci, Gabela Polje, Tasovčići kuće su okružene vodom. Od kada je ovakvo stanje? Ovakvo je stanje od noća sa 3 sata. Je počela voda nadolaziti, podzemna voda. I evo, kontrolišemo redovno, ali kad bi ostalo ovako dobro bilo. Bila je u siječnju do šaltera. A šta ćeš? Evo, pratimo stanje. Rekli su da neće više puštati Neretvu, pa zar da će opasti nivo. Tek neki automobil na graničnom prelazu Doljan između Bosne i Hercegovine i susjedne nam Hrvatske. Od jutros on je i službeno zatvoren za saobraćaj. Službeno je zatvoren i granični prelaz Gabela Polje. U Čapljini je sve spremno za eventualnu evakuaciju stanovništva. U mjestu Polje kod Počitelja situacija je također teška. Neretva se izlila na lokalne puteve, a podzemne vode prodrle su u podrumske prostorije. Voda je došla sinoć oko 6. Ja mislim je tako nešto tu. Ali to je postupno, to su podzemne vode. Ona je ovdje bila dakle puno prije nego ovdje ovog nivoa. Čitavu noć nisam spavao. Kuhinju demontirao, dizao frižidere, peći ovo ono, gasio peć od centralnog grijana da ne eksplodira, po vlage, ovo ono, svako mislim. Za sad nije ništa, ali bit će, vjerovatno.
Općinski načelnik Smiljan Vidić ističe da već drugi put ove godine naselja Čapljinske regije imaju štetu od poplava. U januaru je ona na stambenim objektima i poljoprivrednom zemljištu iznosila 4,5 miliona maraka. Tada pomoći sa viših nivoa vlasti prema Čapljini nije bilo. Ma mi smo i ranije tražili pomoć od većih razina vlasti i od toga nema ništa. Naravno da ćemo mi ponovo to tražiti, ali imajući iskustvo od ranije, ja se ne nadam da će tu išta biti. Nažalost, ja sam iskren pa ovako govorim. Ja opet kažem, teško da se mi ovdje, mi smo najjužniji, ne brani se ovdje, nego se brani sjevernije. Mislim da se puno više treba povesti računa o reguliranju razine vode na centralama. Ništa bolja situacija nije ni u susjednoj Hrvatskoj. Ulazak u Metković i kretanje po samom gradu je na vlastitu odgovornost. Policija regulira saobraćaj u samom centru grada. Nalazimo se u centru Metkovića. Već drugi put ove godine ulice u Metkoviću, ali i pojedina naselja, poplavljeni su usled velikog vodostaja rijeke Neretve. Do tih naselja automobilom nismo mogli doći. Kuće su poplave, poplave su lani i poplava će opet, vjerojatno dok se ne obrana, ne izali ovaj obrana poplava, ovaj dio Neretve je ugrožen desni, a lijevi kao nije, ali vidite da je lijevi. Jer su pustili dosta vode gore. Samo dva puta ove godine. I kako ovo ljudi se proživljavaju? Ha, kako će preživjeti? Popravi i plati štetu sam. Mještani Čapljinske regije te naselja nizvodno od tog mjesta sa strepnjom čekaju noć. Boje se rasta nivoa Neretve. Dakle, kao što sam kazala, s nama u društvu je načelnik općine Čapljina Smiljan Vidić. Gospodine Vidiću, dobro večer i dobrodošli. Koje su to najnovije informacije s terena? Što se to događa u općini Čapljina u ovom trenutku? Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Pa evo, na području općine Čapljina današnji dan, kao i prošla noć, su bili zbilja jako dramatični. Ono što je za nas poseban problem jeste što nam je i budućnost neizvjesna. Što se to očekuje u noći koja dolazi? Znamo da je 180 domaćinstava ugroženo. Niko još od tih stanovnika nije evakuiran. Zašto nisu evakuirani? Hoće li biti potrebe za tim? Pa to je točan podatak. 100 obitelji, odnosno 100 obiteljskih kuća i gospodarskih objekata je okruženo vodom. Od tih 180 u 30 je voda već ušla. Evakuacije nije bilo, još uvijek nije izdata zapovijed za evakuaciju. Bilo je tu onako samo inicijativnih prelazaka kod susjeda i slično, međutim još uvijek nema potrebe za onu pravu masovnu evakuaciju. Mi smo naravno spremni i na tu mogućnost, ali još uvijek nema potrebe. Dakle, sve je spremno ukoliko bude potrebe za evakuiranje stanovništva? Da, naravno. Nažalost, mi imamo iskustva sa ovim poplavama. Ove godine je već evo drugi put da se susrećemo sa ovim prirodnim nepogodama. Spomenuli ste ovu poplavu koja vas već zadesila. Ono što je poznato jeste da je u toj poplavi pričinjena velika materijalna šteta. Jeste li možda nekada dobili nadoknadu štete? Pa, nažalost, općina Čapljina nije dobila nikakvu nadoknadu štete, a šteta iz siječnja i veljače ove godine je procijenjena na 4,5 milijuna maraka. Dakle, stanovnici u ovoj poplavi koja je sada zadesila pretrpjeli su veliki strah. Postoji li možda naznaka kolika je sada materijalna šteta? Pa sada je nemoguće reći. Naravno da će naše stručne ekipe izaći na teren, ali tek onda kada se voda povuče i onda ćemo imati pravi uvid u pravu veličinu štete i moći procijeniti. Gospodine Vidiću, što poručujete svim stanovnicima općine Čapljina u noći koja nadolazi? Pa mi ćemo svakako i ovu noć kao i prethodnu probljeti pratiti stanje na svim ovim rijekama koje sam ja malo prije spomenuo. Civilna zaštita, vatrogasci, policija, sve je na nogama, sve je spremno. Lokalna zajednica daje sve od sebe, ali evo, ja se nadam da će se malo vrijeme smiriti. Već evo imamo informacije da rijeka Neretva lagano opada, pa ja sam optimističan za ovu noć. Tako svakako trebaju optimistični biti i stanovnici općine Čapljina, ali i cijele Hercegovine. Vama hvala za ovaj razgovor. Hvala i vama. A poštovani gledatelji, također dramatično stanje zabilježeno je i ovdje u Mostaru. Osobito veliku štetu pretrpjele su stambeni objekti uz obalu rijeke Neretve. Voda je ušla u nekoliko domova, 6 obitelji je do sada evakuirano. Pogledat ćemo priču kolegice Ivane Bevande.